Branko, iskrene čestitke na još jednoj velikoj pobjedi. Nastavljamo ovaj fantastičan niz, ne znam gdje je kraj i ne želim znati. Ovih jako puno golova svjedoči da se igrala strašno brza utakmica. Nažalost, možda za nas dosta golova smo primili, ali publika je mogla uživati. 2 boda, 10 bodova, apsolutni uspjeh. Prije svega hvala za čestitke, a to bi ja prenio odmah na naše igrače, na našu ekipu i na ovu divnu publiku koja je opet pokazala, koja je opet napunila da zna kako i šta i zašto dolazi u dvoranu Kralja Tomislava. A mislim da smo im dali za Sveti Nikolu jedan mali poklon od nas, od naše ekipe, rukometnog kluba Nexe. A ono što sam rekao i što govorim, 36 golova primiti kući je puno, ali 39 smo ih zabili. Šta hoću reći? Hoću reći da ekipa Granoljersa igraju u Španjolskoj ligi i u europskim kupovima gdje igramo ovakav rukomet. Znaši trče, brzo pucaju po golu kao što i mi, ali pripremili smo se za to. Doduše htio bi da smo bili malo jači u obrani, ali na kraju krajeva uvijek kažem i opet ću ponoviti, bolje je 39-36 nego 20-17 zbog ljudi koji dolaze na spektakle, koji gledaju rukomet, koji žele puno golova, a mi kao treneri bi sigurno htjeli malo manje. A ono što bih htio još reći, ne znam da li znate, ali recimo naš kapitan Janko Kević je sa pola ramena odigrao danas skoro cijelu utakmicu. Dorijan Markušić sa pola koljena. I to su sve stvari koje mene vesele. Nikad ne idem preko ozljede. Čuvam ih, jako čuvam igrače. Zato nema i Tomića koji bi možda već mogu igrati, ali ne želim riskirati nekih jačih ozljeda. Prvo je zdravlje na prvom mjestu, ali hoću reći da ti dečki stvarno žive za rukometni klub Našice. Sretni su da mogu dati svoj dio sebe u sve te uspjehe i lijepo je 5 od 5. Ko bi rekao, mislim da smo mi nekako u svojim glavama probali tako zamišljati, ali ono što je najbitnije, iz treninga u trening, iz utakmice u utakmicu, uvijek drugi sastav i za sad pobjeđujemo. Neka ostane tako, evo vidjelo se i večeras da i ta ekipa koja je skrpana, pokrpana, daje apsolutno maksimum. Pa ja mislim da, odnosno siguran sam da za tjedan dana, iako ne želim preskočiti, neću preskočiti Rude, koje nas čekaju ko britva u svojoj dvorani sa jako dobrim navijačima i mi moramo tamo pokazati ko smo i šta smo. A šta hoću reći, da će se sigurno neki igrač vratiti za utakmicu u Granoljersu i da ćemo malo išarati naš tim pa ćemo malo drugačije napast njih tamo. Odmorite se do nedjelje, to je prilog. Hvala vam.